A kako živjeti u strepnju od svakog gutlja, nastavljamo uz Maju Lipovčak-Garvanović u Karlovcu. Majo, od kada traje problem s vodom? Pa problem s vodom u Karlovcu prema nekim saznanjima traje već posljednje dvije godine. Dio građana govori nam da je sve započelo u naselju Dubovac prema Starom gradu, no družili smo se ovdje s ljudima i uspjeli smo doznati da postoji naselje Banija gdje se ovaj problem pojavio i puno ranije, puno prije ove dvije godine. Sa mnom je gospođa Belančić, dobro vam večer i dobrodošli u RTL danas. Kad je ovo počelo ovdje kod vas u Baniji? Pa evo zadnje što sam vidjela preko mreža koju sam bila objavila je slika, znači, iz 2020. No, međutim, tada mailove nismo slali, nego smo, znači, zvali telefonski vodovod, na što su oni redovito dolazili iz Pirat cijevi. Problem je najveći što je Banija kvart koja ima 4 odgojno-obrazovne ustanove, među kojima su vrtić, škola, dom zdravlja, znači... I vi imate dvoje djece, vaša djeca idu ovdje u školu, piju li oni vodu u školi iz pipe? Ja im, znači kao i ostala djeca u školi, svi vam nose bočice sa vodom. Tako da je to najsigurnije kupljene kupovnu vodu nose u školu. Dijete moje ima i atopijski dermatitis i to je najveći problem koji mi se dešava. Znači, vodu ne primijetim odmah da je žuta, nego tek u kadi. Dijete operem, nakon toga je žuta voda, on je sav izgreban, jel ga normalno smrbi, tu već, znači, dolazi. Što su vam rekli liječnici? Je li to zbog vode? Pa niko naravno to ne može potvrditi. Ako ima dijete atopijski dermatitis, bilo koja, znači voda mu suši kožu, ali sam primijetila nakon tuširanja sa ovom vodom, nakon što je žuta, njemu koža i kosa ga počne svrbiti, izdere si po licu, krastice si napravi, tako isto i uređaj nam se kvare, znači da onda nije samo bez veze. U vodovodu kažu da je voda ispravna, što vi kažete? Pa ja ju ne bi pila, znači da vidim odmah, ne pijem ju, ali no međutim ja ju popijem jer ne primijetim da je žuta, primijetim tek kad u kadi, znači pustimo i to ne odmah, nego prvo našamponiram sebe ili dijete, zavisi koje u kadi, i onda kad ispiramo se primijetimo da je postala žuta, znači ne odmah. Bojite li se? Pa naravno da da, jer primijetili smo da malo djeca i ja imamo probavne smetnje, a najveći problem je, znači, u tome da, kažem, ponavljam ponovo, dijete se iščeše, ima ranice po licu, po rukama, to tretiramo s kremama, ali to nije rješenje. Evo, vidjeli smo danas prije nego smo došli iz vodova da su ovdje pročišćavali, odnosno ispumpavali vodu, to rade učestalo. Što vi mislite, koje je rješenje ovog problema, osim toga što već neko vrijeme ispumpavaju? Pa ispumpavaju i na naš nalog kada ih zovemo, znači konkretno kod nas su napravili taj ispust gdje ispuštaju vodu, to traje, znači, otprilike sat do sat i pol ispuštanje vode. Njihovo mišljenje je da oni imaju rješenje i sada zadnje sa suprugom su kontaktirali da bi do kraja ovog mjeseca trebalo se nešto riješiti. Sada šta, ja ne znam, da je u stvari problem u njihovom tu nekakvom naprijed dolje toku, šta se dešava ne znam, niko nam konkretno nije objasnio, ali kao da bi trebali do kraja mjeseca nešto poduzeti. Sad evo čekamo da to riješe. Hvala vama na razgovoru i vašim susjedima koji su stali pred kamere, a mi ćemo naravno i dalje pratiti da vidimo hoće li se nakon mjesec dana išta popraviti. Da, želimo Karlovčanima da im grad ostane poznat kao grad na četiri rijeke, a ne kao grad zamućene vode. Hvala Maja.